U N1 studiju uživo sada ćemo Dobri Selak gdje nas čeka eurozastupnik HDZ-a, EPP-a Tomislav Sokol. Dobar dan, dobrodošli gospodine Sokol. Dobar dan vama i gledateljima. Pratimo u programu N1 televizije cijelu ovu zbrku, da ne kažem kaos, s nabavom cjepiva u Europskoj uniji. Je li situacija sad nešto bolja nakon što je prošlog tjedna prvi rekao predsjednik Europskog vijeća Charles Michel da će lupiti šakom o stol, pa onda to počeli ponavljati, čini mi se, i Ursula von der Leyen, evo zadnja jučer Angela Merkel na sastanku s proizvođačima cjepiva i premijerima saveznih država. Dakle, što se tiče jedinstvene javne nabave cjepiva u EU, ona je u interesu svih država članica, upravo najviše onih manjih, slabije razvijenih koje bi u slučaju natjecanja između država članica sigurno prošlo najviše. Dakle, kada bi se države članice EU međusobno natjecale oko toga tko će prvi doći do cjepiva, onda bi naravno oni najmanji i najslabiji izvukli deblji kraj. Tako da ovakva zajednička politika je nešto što je naravno svima nama u zajedničkom interesu, a posebno Republici Hrvatskoj. Činjenica je da je EU uložila velika sredstva u istraživanje i razvoj samih cjepiva i dala sredstva tim kompanijama kada im je to trebalo. Isto tako je činjenica da je potpisan ugovor koji definira jasne obveze farmaceutskih kompanija za isporuku cjepiva i tu je pozicija Europske komisije vrlo jasna. Činjenica je da farmaceutske kompanije su imale određenih problema u isporuci, isto tako je činjenica da nažalost nisu ispoštovali svoje obveze iz tih potpisanih ugovora. I vrlo jasan stav i nas u Europskom parlamentu, to su više puta istaknuli, pa i ja kada sam kroz pitanje Europskoj komisiji da nam objasne što se poduzima po tom pitanju. Koliko ja znam, održano je više razgovora s farmaceutskim kompanijama gdje im je objašnjena pozicija Europske unije da se ugovori moraju poštovati. AstraZeneca u međuvremenu se složila povećati količinu cjepiva, odnosno isporuke cjepiva. A što se tiče Pfizera, on je isto tako, koliko mi znamo, riješio svoje probleme koje su imali u proizvodnji i mi očekujemo da će ta dostava cjepiva krenuti dalje normalnim tijekom. Tako da Europska unija jasno pokazala svoj stav i upravo ta zajednička pozicija svih 27 država članica prema farmaceutskim kompanijama je ono što nam garantira da će te obveze biti ispunjene i da će se dovoljan broj ljudi moći cijepiti do ljeta kako bismo onda mogli već razmišljati lagano o povratku u normalan život. S tim da bih svakako istaknuo, kad govorimo o brzini, ono što je važno za istaknuti je da osim brzine, važna je i sigurnost. Dakle, Europska unija sigurno kroz Europsku agenciju za lijekove ima najstriktnije i najstrože procedure kontrole sigurnosti cjepiva i to je upravo razlog zašto je cjepivo AstraZeneca o kojem se toliko govori tek prije nekoliko dana odobreno. Za razliku od situacije u drugim državama poput Sjedinjenih Država i Velike Britanije, gdje su te provjere bile puno blaže i puno površnije na neki način nego što su u Europskoj uniji. A to je isto tako važno jer zbog tih striktnih metoda provjere od strane Europske agencije za lijekove će za sve nus pojave i sve probleme koje se eventualno pojave kod samog cijepljenja odgovorne biti farmaceutske kompanije. I to je ono što je razlika također između Europe i drugih dijelova svijeta. Tako da Europska unija ima tu svoju jasnu politiku, ona štiti interese svih nas. I vjerujem da će na kraju upravo i ta politika dovesti do toga da ćemo se, ja se nadam, do kraja ove godine već moći vratiti normalnom životu. Spomenuli taj proces odobrenja. Zapravo i to jest bio prigovor mnogih zašto to toliko dugo traje, zašto je Europska unija opet sve zakomplicirala, a gledali su da je to puno lagodnije prošlo ili brže u Velikoj Britaniji koja više nije članica Europske unije ili ne znam u SAD-u, da bi onda kasnije to potvrdile i brojke o broju cijepljenih. Upravo zbog toga što je Europska unija provela puno temeljitiju provjeru nego što su to radili regulatori u Velikoj Britaniji i u drugim državama. Jezda je to nešto dulje trajalo, ali kažem, rezultat toga je da će sada u EU, za razliku od drugih dijelova svijeta, za sve eventualne probleme, nus pojave, biti odgovorne farmaceutske kompanije. I to je ono što je izrazito važno, tako da EU stvarno ima taj najviši standard brige o sigurnosti pacijenata u odnosu na druge države. I upravo Do ne daj Bože tih nus pojava došlo, trebaju ljudi prvo biti cijepljeni, a cjepiva manjka. Ja pitam vas sve to zbog toga što, kako će se ovo odraziti na povjerenje građana u Europsku uniju? Znamo o čemu smo pričali početkom ove korona krize, da nije tu bilo zajedničkog odgovora, onda se činilo s tom zajedničkom nabavom da je to sada onda unison odgovor Europske unije i sada opet imamo situaciju u kojoj ljudi gledaju ove države poput Srbije, našeg susjeda, u kojima ispada više cijepljenih s ovim ili s onim cjepivom nego u primjerice Hrvatskoj koja je članica.
Što se tiče opskrbe cjepiva, ona će se normalizirati u idućim tjednima, tako da mislim da ćemo postići vrlo dobre rezultate procijepljenosti stanovništva svakako do ljeta. Što se tiče zajedničke politike, stvar je u tome da je zdravstvena politika u primarnoj nadležnosti država članica. Zašto? Jer su države članice same tako htjele kad su sklapale Lisabonski ugovor. I zbog toga Europska unija na početku nije mogla djelovati onoliko koliko je trebalo, ali kad su države same shvatile da ne mogu same rješavati probleme, da ne mogu same osigurati opskrbu medicinskom opremom, proizvodne lance i tako dalje, onda su shvatile da moraju surađivati i dati mogućnost Europskoj uniji da zajednički rješava probleme koje države ne mogu same riješiti. I kad se Europska unija uključila, stvari su apsolutno krenule na bolje. I upravo ova jedinstvena nabava koja, kažem, na kraju uz ove određene poteškoće će na kraju, mislim, završiti kao jedna vrlo pozitivna priča, pokazuje da upravo ta suradnja na razini Europske unije nema alternativu. Što se tiče Srbije i drugih zemalja, tamo je veća procijepljenost, ali tu se radi o prvenstveno kineskim cjepivima i ruskim cjepivima koje nisu niti aplicirale za odobrenje od strane Europske agencije za lijekove koja, kao što sam rekao, ima najoštrije i najstriknije procedure samog odobravanja. Dakle, ako su ta cjepiva sigurna i u redu, nitko ih ne spriječava da apliciraju za odobrenje i kad se provede cijeli postupak i ako su ta cjepiva sigurna, onda se ona mogu odobriti. Ali za sada to nema, što znači da mi nemamo garancije da ta cjepiva ostvaruju one učinak koje bi trebalo ostvariti. U tom smislu, mislim da ja se ne bih kockao sa sigurnošću naših građana i radije bih ipak pričekao da dođu ova cjepiva koja su prošle sve procedure, nego da se kockamo sa sigurnošću kao što se to događa u nekim drugim zemljama. Jer kažem, prvenstveni razlog zašto je tamo više procijepljeno je što se koriste cjepiva koje nisu prošle sve procedure koje su propisane. Na tragu te zajedničke nabave za cjepivo, vi smatrate da treba slično učiniti i s lijekovima, a s tim u vezi je naravno i prekogranična zdravstvena skrb za građane Europske unije kako bi ona bila ujednačena u svim članicama. Jedan od mojih prioriteta u radu Europskom parlamentu je upravo osiguravanje jednake dostupnosti zdravstvene zaštite svim građanima Europske unije. Dakle, jednako Hrvatima, Njemcima, Nizozemcima, Belgijancima, Francuzima. I naravno, situacija trenutno je takva da ta dostupnost nije jednaka svima, a jedan od razloga su upravo visoke cijene lijekova za rijetke bolesti, pogotovo za određene tipove raka. Ja se kroz posebni odbor za borbu protiv raka borim za to da ti lijekovi postanu dostupni i građanima Hrvatske kao što su dostupni u građanima onih država koji imaju jednostavno veća financijska sredstva da ih mogu platiti. Zajednička europska nabava će naravno omogućiti bolju pregovaračku poziciju. Dakle, sigurno jaču pregovaračku poziciju ima Europska unija kao cjelina nego što ima Republika Hrvatska i time se mogu postići puno povoljnije cijene lijekova, a samim time će i više naših građana, pogotovo mislim tu na pedijatrijske onkološke pacijente, dakle na malu djecu koji imaju vrlo često rijetke tipove raka, da će im ti lijekovi biti dostupni i onda se neće morati ići liječiti i u druge države članice, kao što je vrlo često slučaj. Naravno, povezano s to je upravo i ta dostupnost prekogranične zdravstvene zaštite. Tu se ja zalažem za reviziju postojeće direktive koja to regulira, jer su trenutačno jednostavno administrativne procedure koje pacijenti moraju proći za liječenje u drugim državama članicama, kad u svojoj državi ne mogu dobiti adekvatno liječenje, prekomplicirane, prebirokratizirane i jednostavno građani nemaju dovoljnu svijest o tome koja im prava nudi Europska unija. I u tom smislu ta direktiva se može pojednostavniti, sve se može skupo ubrzati, može se smanjiti ta cijela birokracija koja se prolazi kako bi pacijenti mogli dobiti najbržu moguću zdravstvenu zaštitu bilo gdje u Europskoj uniji, jer u Europskoj uniji danas ne smiju postavljati građani prvog i drugog reda. I upravo ta ujednačavanje dostupnosti zdravstvene zaštite, ne samo kroz ovo, nego i kroz veća ulaganja iz europskih fondova u zdravstvenu infrastrukturu koja je sigurno slabije razvijena u istočnim dijelovima Europske unije nego u zapadnim, i ono što može postići da svi naši pacijenti dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. To Europska unija može puno napraviti. Isto tako, jednu stvar koju bih istaknuo, za koju se upravo izbori Europski parlament, je da se proračun Europske unije za zdravstvo, koji je bio 450 milijuna eura u prethodnih 7 godina, podigne na 5,1 milijardu eura. Dakle, tu se radi o praktički 12 puta većem proračunu za zdravstvo nego što je bilo u prethodnom razdoblju. Na to smo se izborili mi zastupnici u Europskom parlamentu. Ja sam tu dao doprinos i kroz posebni odbor za borbu protiv raka i kroz odbor za regionalni razvoj koji je nadležan za europske fondove, upravo zato da bi Europska unija mogla puno više uložiti i u zdravstvenu infrastrukturu i u programe prevencije i ranog otkrivanja. Dakle, sve one stvari koje našim građanima trebaju da bi mogli dobiti najbolju kvalitetu zdravstvene zaštite. Kad već govorimo o ubrzanju i procedurama, zajedno s ostalim hrvatskim zastupnicima u Europarlamentu
ste isposlovali, da tako kažem, onu rezoluciju o potresu kojom se traži zapravo i produljenje nekih rokova i fleksibilizacija uvjeta, pa i drugčije postupanje osim ovo nakon neke određene katastrofe iz Fonda solidarnosti za tipa potrese, poplave i ostalo što može zadesiti bilo koju članicu. Tako je. Ja sam o toj temi govorio jučer na Odboru za regionalni razvoj. Dakle, radi se o tome da Fond solidarnosti je svakako tu i Hrvatska je obavila sve procedure kako bi dobila adekvatna sredstva iz Fonda solidarnosti za saniranje neposrednih posljedica potresa, zbrinjavanje stanovništva itd. Međutim, mi moramo misliti na dugoročni razvoj tih krajeva. Znamo da je Sisačko-moslavačka županija, nažalost, spada u slabije razvijene dijelove Republike Hrvatske, velikoj mjeri i zbog rata i propasti nekih nekonkurentnih industrija itd. To je onaj dio gdje Europska unija može pomoći. Dakle, da se ne gleda samo na kratkoročnu sanaciju, nego da se i kroz sredstva iz europskih fondova koja služe tome da oni slabije razvijeni uhvate korak sa onim više razvijenima, da se i vrati život na ta područja, da se uloži u gospodarstvo, infrastrukturu, da se omogući lakše pokretanje biznisa, otvaranje firmi, radnih mjesta, jer bez radnih mjesta naravno da ljudi dugoročno neće ostajati u tim krajevima. I mislim da je to jako dobro. Drago mi je da smo imali tu zajedničku inicijativu koju su potpisali i svi hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu, da Europski parlament donese tu rezoluciju. Na taj način smo poslali jasnu političku poruku o stavu parlamenta, o načinu kako bi taj proces trebao ići dalje. I mislim da smo doista naišli na vrlo jake poruke solidarnosti od mnogih naših kolega iz naše političke grupacije. I mnoge države članice su nam isto tako poslale pomoć, a sada nam je važno da ta europska sredstva iskoristimo za dugoročni razvoj potresom pogođenih područja Sisačko-moslavačke i susjednih županija. Dobro. Gospodin Sokol, hvala vam lijepa što ste bili gosti N1 studija u živu. Hvala vama.